Good Drive, program za podizanje svijesti o pravilnom gospodarenju otpadom i osnaživanju zakonodavaca za djelovanje. Aktivnosti koje su provedene su analiza stanja na terenu po pitanju vodotokova, analiza divljih deponija i prva stranica na području Županije Zapadno-Hercegovačke i Boko-Kotorskog zaljeva koja se bavi pitanjima okoliša i gdje je nastala interaktivna mapa divljih deponija gdje naši građani, korisnici mogu prijaviti divlje deponije. Veliki broj divljih deponija je u sklopu projekta uklonjen i naredno će se ukloniti kroz dogovor sa lokalnom zajednicom koja je prepoznala ovaj projekt kao jedan koristan i bitan. Također kroz ovaj projekt je se jednim dijelom dao i naglasak na elektronski otpad gdje smo dijelili kante za elektronski otpad na 320 kanti na 160 lokacija ukupno u 7 lokalnih zajednica koje sudjeluju u ovom projektu.